Dobrodošli u još jednu epizodu CRO-OPS-a. Ovdje smo na aerodromu Lučko kako bi prisustvovali helikopterskoj obuci zapovjedništva specijalnih snaga, najelitnije postrojbe Hrvatske vojske i jedine koja je certificirana po NATO-vom SOFEVAL standardu, što zapravo znači da je interoperabilna sa svim NATO-vim specijalnim postrojbama. Helikopterske sposobnosti izuzetno su važne za specijalne snage i pružaju im fleksibilnost koja im omogućava da djeluju u praktički bilo kojim uvjetima bilo gdje na svijetu. A za tu namjenu se koriste helikopteri Mi-171Š i posade koje su uvježbane da bi mogle djelovati zajedno sa specijalnim snagama, odnosno unutar 194. eskadrile helikoptera, višenamjenskih helikoptera koja je smještena ovdje na Lučkom, djeluje i grupa za zračne specijalne operacije. A u doglednoj budućnosti za tu namjenu će se koristiti i novi američki helikopteri UH-60M Black Hawk. Prije nego krenemo pratiti samu obuku i pokažemo kako se dio nje provodi, naravno pozvat ću vas da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te naravno komentirajte. Sa svim time mi pomažete i podržavate moj rad, a ako ste u mogućnosti možete me izravno poduprijeti putem Patreona. Zapovjedništvo specijalnih snaga ustrojeno je 2014. reorganizacijom nekadašnje bojne za specijalna djelovanja, a sastoji se od nekoliko grupa specijalnih snaga. Osnovna taktička formacija mu je međutim borbeni tim od 12 specijalaca s cijelim nizom specijalizacija, što svakom timu omogućava da djeluje nezavisno u cijelom spektru specijalnih operacija. Mogu izvršavati sve vrste zadaća od izravne akcije, preko specijalnog izviđanja i protuterorizma, do rješavanja talačkih situacija, u svim vrstama terena i vremenskih uvjeta. No možda najznačajnija sposobnost im je vojna pomoć, odnosno uvježbavanje i obučavanje prijateljskih snaga da mogu samostalno provoditi napadne i obrambene borbene operacije. U tome su toliko vješti da samo jedan tim u nekoliko tjedana može obučiti postrojbu veličine bojne, sastavljenu od ljudi bez prijašnjeg vojnog iskustva. Kad pričamo o zrakoplovnoj potpori specijalnom operacijama, zrakoplovnom dijelu tih operacija, jedina nekakva slikovita usporedba bi bila helikopterski Top Gun. Znači pričamo o vrhuncu letačke obuke i pilota i posada ostalih, kao i pripadnika specijalnim operacijama. Sama integracija sustava helikopterskog ili fixed wing nekakvog u budućnosti sustava u te specijalne operacije je jako kompleksna. Mi smo tu obuku započeli davnih dana koja je, ajmo reći, išla nekako neslužbeno uz potporu tadašnjoj bojni za specijalna djelovanja, današnjem zapovjedništvu specijalnih snaga. ENSAP kroz svoj program osposobljava posade višenamjenskih helikoptera dezigniranih za provedbu zadaća specijalnih snaga. Zapovjedništvo specijalnih snaga nadalje sudjeluje u aktivnostima ENSAP-a upućivanjem svojih instruktora koji sudjeluju u obučnim procesima ENSAP-a, ali isto tako i polaznika koji su ujedno i operativci u zapovjedništvu specijalnih snaga, koji vlastitim iskustvom i primjerima omogućuju letačkom osoblju uvid u provedbu zadaća specijalnih snaga iz jedne druge perspektive, dakle iz perspektive korisnika tog sredstva koje ih prevozi do točke interesa. Sama činjenica da je Hrvatska dobila kao host nation, odnosno leading nation, tu čast da bude vodeća nacija ENSAP-a, ukazuje nam na to koliko zapravo pripadnici naših, prije svega zemaljskih specijalnih snaga, tako i helikopterskog dijela sastavnice, visoko kotiraju unutar NATO saveza. Dobro razumijevanje zadaća i potreba specijalnih snaga je ključno za posade helikoptera koje s njima rade kako bi se zadaće izvršavale što učinkovitije. Tome postoje različiti pristupi. Mnoge vojske imaju namjenske helikopterske formacije isključivo za potporu specijalnim postrojbama, čiji pripadnici prolaze daleko zahtjevniju i borbeno intenzivniju obuku od drugih letačkih posada,
te raspolažu mnogo sofisticiranijom i specijaliziranijom opremom i tehnikom, a od takvih je među najpoznatijima američka 160. zrakoplovna pukovnija za specijalne operacije. Neki pristup interoperabilnosti primjenjuju na sve borbene pilote, pa tako svi izraelski borbeni piloti provode nekoliko tjedana integrirani u pješačke postrojbe kako bi bolje razumjeli što će vojnici na tlu od njih očekivati. 3 metode koje se najčešće koriste u fazama infiltracije pripadnika specijalnih snaga u područje interesa. Prvo ću se osvrnuti na metodu infiltracije padobranom, dakle to je sposobnost ubacivanja operativaca u područje djelovanja sa velikih visina, ali istodobno omogućuje nenapuštanje vlastitog zračnog prostora. Dakle, zrakoplov prilikom izbacivanja padobranaca ne mora napustiti vlastiti zračni prostor i ući u zračni prostor protivnika, ali istodobno padobranac može doskočiti u područje djelovanja protivnika. Nadalje, padobran je nevidljiv radarskim sustavima, što je izuzetno važno. Omogućena je uporaba u noćnim uvjetima, daje element iznenađenja provedbi specijalnih operacija, međutim važno je istaknuti da padobranska obuka iziskuje vrlo skupa sredstva i vrlo vrijedne resurse. Druga metoda koju smo danas imali prilike vidjeti, a to je infiltracija pripadnika specijalnih snaga metodom brzog užeta. Vrlo je pogodna za uporabu u urbanim sredinama, za infiltraciju operativaca na brodske platforme u pokretu, krovove i općenito prostore gdje je slijetanje helikoptera onemogućeno. Treća i posljednja metoda koju smo imali priliku je, vidjeli smo metodu ubacivanja operativaca u područje djelovanja. Osobno to mi je omiljena metoda ubacivanja operativaca jer je najsigurnija za provedbu i koristi se u trenucima u situacijama kad nam je osigurano područje slijetanja i kad je zona slijetanja zelena za slijetanje helikoptera. Standardi koje NATO traži od SOFEVAL certificiranih postrojbi postavljaju zapovjedništvo specijalnih snaga u sam svjetski vrh po sposobnostima i vještinama i čine ga ključnim elementom i alatom sustava domovinske sigurnosti koji se može koristiti protiv svih suvremenih ugroza unutar i izvan Hrvatske. Zato treba naglasiti i nužnost da nadležni, pogotovo na političkoj razini, budu svjesni tih kvaliteta te ih znaju i imaju hrabrosti upotrijebiti u ostvarivanju interesa Hrvatske. Evo, ovo je samo jedan mali dio obuke koji moraju proći hrvatski specijalci da bi mogli u potpunosti eksploatirati sposobnosti koje im pružaju helikopteri, odnosno posade uvježbane za provođenje specijalnih zračnih operacija i jasno je da se ova sposobnost u budućnosti će biti dodatno jačana i sa novim središtem za obuku helikopterskih posada za specijalne zračne operacije u Zemuniku, što je središte koje će i povećati međunarodnu suradnju na tom polju u Hrvatskoj, a jednako tako i opremanje sa novom tehnikom, odnosno novim helikopterima Black Hawk. Ulaganje u specijalne postrojbe je nešto što mora biti u kontinuitetu, ono se mora stalno izvršavati i tu jednostavno nema prostora za nekakve štednje, za nekakvo čekanje ili godine pauze. Da bi njihove sposobnosti bile na najvišoj razini, moraju uvijek imati pristup i najboljoj opremi. Ja sam osobno vrlo zahvalan zapovjedništvu specijalnih snaga što nas je primilo da pratimo dio ove obuke i kao i padobrancu mi je bilo posebno zadovoljstvo pratiti kako specijalci odrađuju svoje padobranske skokove. Nadam se da je bilo zanimljivo i vama i uskoro ćemo se opet vidjeti u još jednoj epizodi CRO Opsa.